Uskršnja čokoladna torta, sastojci za 3 kore. 12 jaja, 12 kašika šećera, 6 kašika brašna, 6 kašika kakao fil. 4 jajeta, 250 g margarina, 250 g prah šećera, 200 g čokolada, priprema, priprema za jednu koru. Tako treba 3. Umutiti 4 belanca u čvrst sneg. Dodati 4 kašike šećera. Dodati 4 šumanca, mutiti mikserom pa dodati 2 kašike brašna, dva kašike kakao i umutiti blago varjačom. Staviti da se peče na 180 c. Fil, 250 g margarina umutiti sa 250 g šećera u prahu. Dodati 4 žumanca i rastopljenu čokoladu. Posebno umutiti belanca penasto i dodati prethodnoj masi. Filovati kore i ukrasiti po želji. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.